Ekscelencije, dame i gospodo, cijenjene kolege predstavnici medija. U zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini je predsjednica Republike Hrvatske, njena ekscelencija Kolinda Grabar-Kitarović. U povodu posjete i sastanka zvaničnih delegacija Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske obratit će vam se predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, njegova ekscelencija Dragan Čović. Hvala lijepo. Poštovana gospođo predsjednice, uvaženo izaslanstvo, predstavnici medija, od srca vas pozdravljam. Izuzetno mi je čast da danas možemo biti u prigodi razgovarati sa predsjednicom Republike Hrvatske i njenim izaslanstvom o mnoštvu pitanja koji mogu unaprijediti odnose između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske i ja bih vrlo jasno kazao i unaprijediti odnose u samoj Bosni i Hercegovini. Obzirom da se mi nalazimo već izraženo u jednoj predizbornoj kampanji, današnji razgovori smo iskoristili da naglasimo značaj i vašu ulogu u proteklom vremenu kako bi Bosna i Hercegovina zadržala svoj primarni vanjsko-politički prioritet, to su euroatlantske integracije. Zahvaljujemo za sve ono što ste do sad uradili, koliko god mi još kasnimo oko nekih detalja unutar Bosne i Hercegovine, primarno mislim na uputnik koji ćemo ovih dana privesti kraju. Vjerujem da Bosna i Hercegovina zaslužuje i dalju pažnju vas, vaše administracije i vaš utjecaj kod onih unutar Evropske unije gdje nam možete pomoći da naš kandidatski status ne bude neka daleka budućnost, nego realnost ove kalendarske godine. Mislim da smo zato stvorili sve preduvjete, a to bi uveliko olakšalo odnose u čitavom području oko Bosne, istočno od Bosne i Hercegovine. Kad je u pitanju MAP, također ću vas zamoliti da upravo tamo gdje vi možete najviše sa vašim kolegama i prijateljima unutar članica NATO saveza, jednostavno talinski uvjet jest jedan oštra jedna barijera kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, ali ja mislim da opet Bosna i Hercegovina zaslužuje pažnju da na neki način aktiviramo taj MAP i mislim da je opet pravo vrijeme ova godina, jer bojim se sa bilo kakvim zaostatkom da bi mogli jednostavno otežati dalje komunikaciju nas u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju Atlantski savez, Sjevernoatlantski savez. Ja sam uvjeren da sve ono što ste do sada radili je bilo u interesu jačanja odnosa između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ono što sam zamolio kroz ove naše prethodne razloge naglašću ovdje, mislim da dalje trebamo raditi na jačanju naših gospodarskih odnosa. Danas smo prvi vanjsko-trgovinski partner, ali tu postoji jako puno prostora za na neki način stvaranja preduvjeta i izgradnje dalje prometne, energetske i svih drugih oblika infrastruktura koje mogu omogućiti da mladi ljudi u Bosni i Hercegovini prepoznaju mogućnost da Bosna i Hercegovina može biti jedno izraženo područje za investiranje, tako da svoju budućnost, svoje obitelji kreiraju u Bosni i Hercegovini, ne odlaskom u Republiku Hrvatsku ili još gore diljem svijeta. S te strane, raduje me da smo danas imali otvorene razgovore, da smo mogli dotaknuti se i svih onih otvorenih pitanja. Ja mislim da ni jedno od njih nije toliko teško da ga ne možemo u jednom laganom razgovoru, nekom razgovornitom vjeru ispred sebe i riješiti. Duboko vjerujem da naš put u Bosni i Hercegovini, iako je ovo, kažem još jednom, godina izbora, bit će vrlo jasno određen ka reformskim aktivnostima u Bosni i Hercegovini i evo i za medije i za vas. Mi ćemo, uvjeren sam, u narednih nekoliko dana riješiti pitanje proračuna za ovu fiskalnu i kalendarsku godinu na svim razinama vlasti gdje to nije donešeno, kako bi time poslali vrlo jednu jasnu poruku. Koliko god imamo probleme oko parlamentarnih većina na razini entiteta Federacije Bosne i Hercegovine i na samoj Bosni i Hercegovini, da se možemo s time nositi. Stvorena je jedna loša klima i neko je želio graditi i kad ste vi osobno u pitanju i kad je u pitanju komunikacija između nas, ja mislim da za nju apsolutno nema mjesta i ja vas motiviram da i dalje kao do sada, kao pravi prijatelj Bosne i Hercegovine pomognete, da mi unutarnje odnose uredimo sami, da imamo uvijek partnera u Republici Hrvatskoj i kao su potpisnika Dejtonskog mirovinskog sporazuma, kako bi nastavili voditi našu vanjsku politiku, evo kako smo to zajednički radili u proteklom vremenu. Obzirom da smo malo kasnili na dolazak ovdje zbog intenziteta razgovora, ja ću ovaj svoj uvodni dio malo skratiti. Hvala vam lijepo. Obratit će vam se predsjednica Republike Hrvatske, njena ekscelencija Kolinda Grabar-Kitarović. Hvala vam lijepa. Prije svega, gospodine predsjedniče predsjedništva Bosne i Hercegovine, Dragane, hvala lijepa na srdačnom dočeku. Isto tako zahvaljujem i drugoj dvojici članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodinu Bakiru Izetbegoviću i gospodinu Mladenu Ivaniću na srdačnom dočeku danas i na otvorenim razgovorima koje smo vodili.
Protokol državnih posjeta uvijek je takav da je vrijeme ograničeno, međutim ima puno toga o čemu smo razgovarali, o čemu bismo mogli nastaviti razgovarati, svakako ćemo nastaviti razgovarati tijekom službene večere večeras. Ali moram reći doista ono što me veseli i jest posebno biti danas u Sarajevu, biti danas ovdje s vama i pružiti potporu ovdje kao prijatelj Bosne i Hercegovine, kao predsjednica Republike Hrvatske koja je prijatelj Bosne i Hercegovine, koja je jedna od najbližih susjednih država i koja vam želi ništa drugo nego samo dobro u vašem unutarnjem razvoju i u vašem napretku prema članstvu u Europskoj uniji, punoj aktivaciji MAP-a i u svim drugim ciljevima koji ste se zacrtali kao država. Današnji razgovori bili su vrlo otvoreni i ja držim da je to put prema naprijed, da razgovaramo o svim pitanjima koja eventualno opterećuju odnose, ali isto tako i o velikoj pozitivnoj dimenziji odnosa i drago mi je da smo se dogovorili, gospodine predsjedniče, zajedno s ostalim članovima predsjedništva, da ćemo intenzivirati našu komunikaciju, da ćemo se češće čuti, češće susretati i da ćemo i u okvirima takozvane tihe diplomacije prionuti na rješavanje otvorenih pitanja koja bespotrebno opterećuju naše odnose. Ja bih prije svega istaknula ogromni potencijal koji Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina imaju u međunarodnim odnosima i u našim bilateralnim odnosima. Danas smo se dotaknuli gospodarstva, nadam se da ćemo o tome danas i više razgovarati, jer sam interes hrvatskih tvrtki i hrvatskih ulagača dokazuje koliko je Hrvatskoj važna Bosna i Hercegovina i koliko Hrvatska drži do Bosne i Hercegovine i drži do toga da se ide u daljnju stabilizaciju i u daljnje reforme koje će omogućiti snažan, čvrst put bez ikakvih stranputica, bez ikakvih zastoja na putu prema članstvu u Europskoj uniji. Hrvatski su gospodarstvenici, Hrvatska je uložila gotovo €1 milijardu u bosansko-hercegovačko gospodarstvo. Bosna i Hercegovina jedna je od država u kojoj Hrvatska najviše ulaže, na drugom je mjestu po našim ulaganjima, a naša trgovinska razmjena prošle godine iznosila je oko 1,6 milijardi eura. Preko gotovo 500 000, dakle gotovo pola milijuna ljudi iz Bosne i Hercegovine posjetilo je Hrvatsku kao turisti i nadamo se da će se taj trend nastaviti. Oko 200 hrvatskih tvrtki djeluje ovdje, oko 100-tinjak bosansko-hercegovačkih tvrtki djeluje u Hrvatskoj i naravno postoje brojna područja daljnje suradnje i područja za ulaganja u prostoru energetike, prometa, telekomunikacija, graditeljstva, industrije tračničkih vozila, prehrambene industrije, farmaceutske, metaloprerađivačke, elektroničke, drvoprerađivačke itd. Ali prije svega je tu međusobna orijentiranost između naše dvije države koje dijele 1001 km dugačku granicu i činjenica da, kao što sam rekla i prošli puta kad sam bila u Sarajevu prije 2 godine, da Hrvatska doslovno grli Bosnu i Hercegovinu geografski, a nadam se i u svakom drugom smislu. Kako se nažalost posljednjih tjedana i posljednjih mjeseci u medijima i u jednoj i drugoj državi stvarala negativna klima, ne samo oko ovoga posjeta, već općenito oko odnosa između Hrvatske i Bosne i Hercegovine i naših namjera u Bosni i Hercegovini, htjela bih ovdje poslati nekoliko važnih ključnih poruka. Ja ću u svom obraćanju biti malo duže nego vi, gospodine predsjedniče, jer doista držim da je vrijeme da u ovom izravnom razgovoru i dijalogu ne samo s članovima predsjedništva i sa drugim dužnosnicima s kojima ću se danas susresti, već i sa bosansko-hercegovačkom javnošću, sa sva 3 naroda, sa svim građanima, državljanima Bosne i Hercegovine, pošaljem jasne i nedvosmislene poruke, jer nažalost posljednjih se tjedana i mjeseci puno toga izvlačilo izvan konteksta, interpretiralo ili neke elemente kojih se ja nisam dotakla stavljalo meni na dušu ili Republici Hrvatskoj. Dijalog je uvijek najbolji put prema naprijed, pogotovo ukoliko postoje bilo kakve nedoumice, ukoliko postoje bilo kakva pitanja.
Pa eto, kao predsjednica Republike Hrvatske želim reći da je moja prva dužnost štititi državne interese Republike Hrvatske i nacionalne interese hrvatskog naroda. No isto tako, imam dužnost graditi mir i odnose suradnje i prijateljstva sa svim državama, prije svega sa susjednim državama. A nema zemlje s kojom je potrebnije izgrađivati takve odnose od Bosne i Hercegovine. Republika Hrvatska je činjenicom koju sam već spomenula da dijelimo 1001 kilometar dugu granicu s Bosnom i Hercegovinom svojim ustavom, ali i kao država potpisnica Washingtonskog i jamac provedbe Dejtonskog ugovora obvezana pozorno pratiti procese u Bosni i Hercegovini i prijateljski iznositi moguće izazove koje uočava. To se nikako ne može tumačiti miješanjem u unutarnje stvari, odnosno unutarnja pitanja naše susjedne i prijateljske države, jer Republika Hrvatska pritome polazi od i zagovara temeljna načela na kojima je uspostavljena Bosna i Hercegovina, a ne pojedinačna partikularna rješenja. Upravo je na čelnicima Bosne i Hercegovine preuzeti odgovornost za osiguranje njezine bolje budućnosti koju je odlučila ostvariti po transformacijskom modelu članstva u Europskoj uniji. U tome Bosna i Hercegovina jest posebna zbog svog temelja na jednakopravnosti njezinih konstitutivnih naroda i osiguravanja ravnopravnosti svih njezinih građana, posebice pripadnika različitih manjina. Moram reći da je mnogima u svijetu to teško razumjeti ili to ne žele pribjegavajući pojednostavljivanju. A neki pak, nažalost, namjerno žele zamagliti takvo utemeljenje Bosne i Hercegovine i težište stavljaju na jedan od ta dva elementa. Podnošenjem zahtjeva za članstvo u Europskoj uniji i njegovim prihvaćanjem od strane Europske unije, dakle čekamo odgovore na upitnik i u tom procesu Hrvatska će, kad se zaprime ti odgovori na upitnik, doista učiniti sve kako bi Europska komisija što je moguće prije odgovorila i kako bi Bosna i Hercegovina što je moguće prije stekla status kandidata. Ali dakle, prihvaćanjem tog procesa Bosna i Hercegovina prihvatila je ujedno monitoring nad ostvarivanjem obveza koje to sa sobom povlači. Taj je put Republika Hrvatska prošla i mi jako dobro znamo koliko je zahtjevan. Znamo koliko je težak. Znamo koliko se često on može doimati i nepravednim. I zato, vjerujući u iskrenost opredjeljenja državnih tijela Bosne i Hercegovine, svih članova predsjedništva, ali i svih političkih struktura i građana za članstvo u Europskoj uniji, želimo Bosni i Hercegovini kao susjednoj državi, državi triju konstitutivnih naroda i domovini hrvatskoga naroda pružiti svu moguću pomoć da taj put prijeđe što je moguće prije, što je moguće učinkovitije. Možda nema drugih država u svijetu koje su upućenije jedna na drugu kao što su to Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Povijesno, gospodarski, prometno, kulturno. Dakle, naše druge dvije države doista, rekla bih, i dišu zajedno. Osim toga, naravno, ono što je nama u Hrvatskoj posebno bitno je da je Bosna i Hercegovina i domovina i hrvatskoga naroda. Moja briga o njegovoj dobrobiti, na koju sam obvezana i svojom dužnošću, ali i svojim dubokim osjećajima, te naravno i slovom Washingtonskog i Dejtonskog sporazuma, dio je želje za dobrobiti svih naroda i svih građana Bosne i Hercegovine, bez obzira na njihovu vjeru i naciju. Bojim se da u Bosni i Hercegovini, kad sagledavamo situaciju i igra nultoga zbroja. Da se često promatra da je dobitak za jedan narod automatski gubitak za neki drugi narod. Međutim, to ne mora i ne smije apsolutno tako biti. To što se mi zalažemo za prava Hrvata u Bosni i Hercegovini, za konstitutivnost hrvatskog naroda, ne znači da ni na koji način omalovažavamo ili želimo da ta prava idu na uštrb ostalih naroda i naravno svih manjina i građana Bosne i Hercegovine. Hrvati u Bosni i Hercegovini jesu njezin konstitutivni narod
koji u konzumiranju svojih suverenih prava ne želi ništa drugo nego mir i ravnopravnost s Bošnjacima i Srbima. Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu bili i nikada neće biti nacionalna manjina i nisu ničim zaslužili da ih iko takvim smatra, niti će to dopustiti. Hrvati su u Bosni i Hercegovini stoljećima živjeli, žive i živjet će, a Hrvatska će uvijek biti s njima, kao i sa svima vama ostalima u Bosni i Hercegovini. Povezivanje s Hrvatima u Bosni i Hercegovini, potpora njihovu povratku i ostanku te očuvanje njihove jednakopravnosti strateški je interes Republike Hrvatske. Svojom potporom ravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini ujedno izražavam punu potporu napretku Bosne i Hercegovine na svakom planu njezina razvoja za bolji život svih vaših građana. U ovom trenutku je ključno osigurati da nakon jesenskih izbora Bosna i Hercegovina osigura puno djelovanje svojih institucija i ne završi u njihovoj paralizi i nefunkcionalnosti poput stanja u gradu Mostaru kako imamo danas. Dogovor oko reforme izbornog zakonodavstva, koja bi trebala osigurati provođenje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a znamo da je jedan od temelja pravne države i poštivanja pravne države upravo provedba odluka Ustavnog suda i drugih pravosudnih tijela. Isto tako presude Europskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci, u skladu s poštivanjem ravnopravnosti i konstitutivnosti svih triju naroda, a slijedom temeljnih načela Dejtonskih i Washingtonskih sporazuma, trenutno je ključan izazov. To je mišljenje koje nema samo Hrvatska, to je stav većeg dijela međunarodne zajednice koje je stalo do ove države, koje je stalo do Bosne i Hercegovine. Ja ne želim da vam zakonodavstvo pišu međunarodne institucije ili međunarodna zajednica. Želim da to učinite sami i u tome jest sva bit mojega međunarodnog angažmana u okviru Europske unije, u okviru NATO-a i u okviru trećih država. To je naravno potrebna politička hrabrost i mudrost i nadam se da će je politički čimbenici u Bosni i Hercegovini iznaći na dobrobit svojih naroda i svih državljana. Želim da Bosna i Hercegovina ostvari sve svoje razvojne potencijale i tome sam kao predsjednica vaše najbliže države i članice Europske unije spremna pružiti svu osobnu i državnu daljnju potporu. Bosna i Hercegovina nije imala, nema i neće imati većeg zagovornika svojega europskog puta od Republike Hrvatske, a isto se odnosi i na suradnju sa Sjevernoatlantskim savezom, odnosno akcijski plan za članstvo oko kojeg postoji suglasje. Hrvatska spada među nekoliko država koje doista zagovara argument da treba priznati takozvani kriterij vjerodostojnog, odnosno kredibilnog napora i tu zajedno s vašim drugim prijateljima radimo u okviru NATO saveza kako bismo zato pridobili i ostale saveznice. Sigurna sam da dijelimo uvjerenje kako je za ostvarivanje tog cilja suradnja u svim područjima između naših dviju država od najveće važnosti. Stabilnost i dinamična razvojna perspektiva Bosne i Hercegovine isto je tako važna i za Republiku Hrvatsku i za cijelu jugoistočnu Europu. U tom kontekstu perspektiva članstva Bosne i Hercegovine Europskoj uniji od prvorazredne je političke, gospodarske, kulturne i sigurnosne važnosti. Ostvarivanje pune ravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini neizostavan je dio toga procesa. Uvjerena sam da je upravo hrvatski narod u Bosni i Hercegovini jedan od najsnažnijih motora procesa europskih integracija, te da je to zalog daljnjeg razvoja međudržavnih odnosa između Hrvatske i Bosne i Hercegovine i zajedničkog napretka, a ja se nadam i vjerujem da će oni od danas krenuti uzlaznim putem. Hvala vam lijepa. Molimo pitanja novinara. Izvolite. Radio. Dobar dan, ja sam... Bliže ustimo samo. Onda je valimo slabo. Onda mogu i bez...
Dobar dan, ja sam Ivana Petrović s Nove TV. Imam pitanje za gospođu predsjednicu, a i za vas, gospodine Čoviću. A molila bi da mi prokomentirate. Gospođo predsjednice, je li bilo razgovora o izmjenama izbornog zakona i koja je u tom smislu bila vaša pozicija, naravno sa točke koju vi zastupate, a to je točka nemiješanja u način na koji će se izborni zakon izmijeniti, nego polazna točka Washingtonsko-Daytonskog sporazuma, evo i odluke Ustavnog suda koje ste upravo spomenuli. Gospodine Čović, moram reći da je meni žao što ovdje nema druge dvojice članova predsjedništva, pa da čujemo izravno njihov stav, pa bi vas molila da vi prokomentirate kakvi su u tom smislu stavovi druge dvojice članova predsjedništva i ima li šanse da se taj izborni zakon do jeseni i izmijeni. Hvala. Hvala vam lijepa. Da, bilo je govora o izbornom zakonu. U tom smislu, kao što sam već istaknula, da i Hrvatska, ali i niz članica međunarodne zajednice koji žele dobro Bosni i Hercegovini drže da je poštivanje odluke Ustavnog suda izmjene izbornog zakonodavstva apsolutno neophodna kako bi se u Bosni i Hercegovini izbjeglo, kao što sam rekla, stanje koje imamo trenutno u Mostaru. Dakle, mi želimo da nakon sljedećih izbora da se formiraju ne samo entitetske nego i državne vlasti, da Bosna i Hercegovina nastavi kročiti putem razvoja. Ali o elementima izbornog zakonodavstva niti ja, niti Republika Hrvatska nikada nismo ulazili, niti smo propisivali. Dakle, mi želimo pomoći da se problemi riješe u Bosni i Hercegovini, a ne nametati rješenja. Rješenja su pitanje o kojima se trebaju dogovoriti predstavnici politički, legitimni predstavnici 3 konstitutivna naroda i svih građana Bosne i Hercegovine. Hvala. Naša praksa je, kad imamo goste na ovoj razini koju danas imamo, to je najviša razina, da predsjedavajući predsjedništva u trenutku koji predsjedavajući izlazi pred medije. I zbog toga druge dvojice kolega nema ovdje. Što se tiče pitanja, mislim da je predsjednica odgovorila sve što je trebalo kazati. Razgovarali smo do te mjere da vrlo jasno, da još jednom naznačimo da postoji potreba da se unutar Bosne i Hercegovine, a rok do kog se možemo dogovarati je početak 5. mjeseca ove godine, formalno, zakonski, ustavno, da pokušamo naći rješenja. I mi ćemo ta rješenja tražiti između sebe. Pomažu nam predstavnici institucija međunarodne zajednice, a što se tiče Republike Hrvatske, upravo na ovom načelu. Dogovorite se kako ne bi došli u situaciju da imamo slučaj Mostar i na nekoj drugoj razini, obzirom da imamo odluku Ustavnog suda. Odluka Ustavnog suda tiče se konstitutivnosti u punoj suštini te riječi i legitimnog predstavljanja. Pozicija danas u tom pregovaračkom procesu koji traje ovih dana, jučer smo recimo u ovoj zgradi imali predstavnike Europske unije i američke administracije i vjerujem da ćemo u ovom tjednu imati nekoliko sastanaka s njima, primarno na relaciji onih političkih opcija koje imaju dominantnu parlamentarnu većinu koja može u konačnici donijeti odluku. To bi vam bio vjerojatno stajalište i druge dvojice kolega da su ovdje, jer otprilike na toj poziciji zastupamo. Zato vam ne govorim o detaljima, jer oko detalja bi se razlikovali, ali načelo je jednostavno donijeti izmjene izbornog zakonodavstva koje bi se mogle usvojiti u parlamentu do najdalje 7.5. ove godine i da tada možemo imati proglašene izbore, odnosno raspisane strane Središnjeg izbornog povjerenstva, a ono što je mnogo važnije, održane po najvišim demokratskim standardima, a s druge strane da smo u stanju implementirati izborni rezultat nakon tih izbora. Zato nam je ovo sve skupa nužno i na tome intenzivno radimo primarno unutar političkih opcija u Bosni i Hercegovini. Ja vam nisam kompetentna osoba zato jer sam bio siguran da to ima šansi završiti do kraja prošle godine, pa evo vidim nismo završili. Ja sam i dalje vrlo optimističan jer to je jedini put. Bosna i Hercegovina može preživjeti isključivo kao zajednica 3 konstitutivna naroda, svi drugi građana koji u njoj žive i ono što nam treba danas vezati se za odluku Ustavnog suda, ali i svi drugi institucija koji su vezano za Bosnu i Hercegovinu, izborno zakonodavstvo donositi odluke, kao što je sud u Strasbourgu i tako dalje. Vjerujem, kažem da je pred nama imperativ u naredna 2 mjeseca, 3 mjeseca donijeti izmjene izbornog zakonodavstva u okviru predsjedništva, u okviru Doma naroda i u okviru Mostara, kako bi u Mostaru mogli organizirati izbore zajedno sa općim izborima. Dalje pitanje. Ja sam Nadina Malić-Begović, novinarka Al Jazeere. Moje pitanje odnosi se na vanjsku politiku Hrvatske prema Bosni i Hercegovini. Vi ste rekli kako ste shvatili da su neke vaše izjave i poruke
da ovdje nisu shvaćene dobronamjernim. Ja bih rekla da su one u pojedinim političkim krugovima ocijenjene kao neprijateljske i kao direktno miješanje u unutarnja pitanja, o čemu ste svakako govorili. Međutim, s druge strane, kada se govori o odnosu Hrvatske prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, stiče se dojam da oni hrvatske strane, pa jel bi se mogli to pojasniti? I ako dozvolite, kolegica me zamolila da postavim i pitanje koje se odnosi na regiju i sa Srbijom i sa Bosnom i Hercegovinom, dakle u tom nekom trouglu najviše poboljšaju. Da, apsolutno, ako ste pratili moje izjave koje sam ja osobno dala, dakle ne koje kruže u nekakvim javnim prostorima, uvijek govorim o jednakopravnosti i konstitutivnosti hrvatskog naroda na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Hrvatska apsolutno zagovara teritorijalnu cjelovitost, suverenitet Bosne i Hercegovine i za nas je hrvatski narod i u Hercegovini, i u Srednjoj Bosni, i u Posavini, i u svim drugim dijelovima, u svakom kutku Bosne, da sad ne nabrajam da se neko ne bi osjetio izostavljenim. Dakle, apsolutno jednaka prava. O tome razgovaramo naravno i sa srpskim članom predsjedništva, s Republikom Srpskom, dakle nema nikakve razlike. A kad je riječ o regionalnim odnosima na jugoistoku Europe, doista želim da postanemo primjerom područja koje je iz jednog vrlo negativnog razdoblja početkom 90. godina ipak premostilo ta ratna zbivanja i koje je krenulo putem snažnog razvitka i reintegracije međunacionalnih odnosa i putem integracije u Europsku uniju i NATO za one države koje to žele. Želim da mi budemo primjer drugim područjima u svijetu. Kao što ste vidjeli, postoje mnoga križna žarišta u svijetu za koje su potrebne ne godine, nego desetljeća, još uvijek nisu riješena. Međutim, moram vam reći, kad razgovaram o području jugoistoka Europe, dakle ne Bosne i Hercegovine, nego općenito naše područje, koje je izloženo i izazovima s kojima se susreće naravno i cijela Europska unija, možda čak i više, posebno sigurnosnim izazovima, uvijek ističem da postoje dva potencijala na ovom području. Jedan je potencijal da u vrlo brzo vremena napravimo jako dobre stvari, da premostimo te naše razlike, da prekinemo oružane sukobe i da krenemo putem mira, rekoncilijacije i svega onoga što može doista biti primjer drugim područjima u svijetu. Ali nažalost, drugi je potencijal isto tako da jako brzo pokleknemo pred tim izazovima i da se počnu razvijati negativni odnosi koji brzo mogu prerasti iz otvorenih pitanja u probleme. I to je ono što želim da se premosti. Ja čvrsto držim da je ulazak svih članica na jugoistoku Europe, kao što znate, ja to ne volim zvati Zapadni Balkan, jer mislim da taj izraz Balkan, koliko god, neka se niko ne uvrijedi ko se smatra ponosnim Balkancem, ali mislim da nažalost taj izraz u Europskoj uniji stvara negativne konotacije i da pridonosi onoj odbojnosti prema daljem proširenju, zato to više volim zvati geografski neutralnim terminom jugoistoka Europe. Dakle, ja čvrsto držim da je preduvjet trajnog mira, stabilnosti i prosperiteta ovoga prostora da sve države članice uđu u Europsku uniju i NATO za koje to žele. Tako da u okviru jedne zajedničke asocijacije oko okruglog stola gdje nam mogu pomoći prijatelji, i držim da uvijek prijateljski savjet i prijateljska pomoć nikada nije na odmet, da je puno bolje za rješavanje otvorenih pitanja prije nego što oni postanu problemi. Dakle, da imamo jedan modus operandi, jedan forum u kojem možemo razgovarati i u konačnici riješiti sve ono što opterećuje još uvijek odnose između Hrvata i Srba ili Hrvata i Bošnjaka ili između Prištine i Beograda i svih drugih država i naroda na prostoru jugoistoka Europe. To je jedna od temeljnih odrednica mojeg vanjsko-političkog programa i to je jedna od temeljnih odrednica hrvatskog vanjsko-političkog programa, da doista u Hrvatskoj, evo zajedno s predsjednikom Pahorom u Sloveniji, imate iskrene prijatelje koji su nažalost u ovom trenutku jedne od rijetkih europskih država koje guraju taj proces proširenja, da se on nastavi, da se on realizira i da on postane stvarnost, da ljudi na ovim prostorima mogu ostvariti onakav životni standard kakav imaju neke druge države koje su demokratske i tržišna gospodarstva malo duže od nas.
Pretpostavljam da očekujete evo 2 riječi, samo opet ne ponavljati ništa do toga da pozovem gospođu predsjednicu da možda zajedno u nekom narednoj posjeti čak obiđemo i taj dio, jer obići se čitav dio Bosne i Hercegovine, da na jedan praktičan način pošaljemo jednu takvu poruku. Politika koju ja zagovaram i predstavljam je nedvojbeno podjela bilo kojeg dijela Bosne i Hercegovine. Neko na tom pokuša igrati igre, napraviti podjelu unutar hrvatskog naroda i neće uspjeti, kao što nije uspio ni do sada. Znači, jednakost hrvatskog naroda na čitavom prostoru. Što se tiče Hrvata u samoj Republici Srpskoj, nažalost ima ih koliko ima. Naš primarni zadatak je danas stvoriti ambijent da ne odlaze oni koji su tamo, a u mjeru koju možemo da potaknemo povratak onih koji su davno odselili iz tih krajeva. Imate jednu dobru ilustraciju, možete konsultirati, ovih dana izašla oko 6.000 objekata građana hrvatske nacionalnosti izgrađeno u Republici Srpskoj u zadnjih nekoliko godina. Naš resorni ministar u Vladi Republike Srpske je Davor Čordaš upravo zadužen za taj resor i to je dio političke odluke kako bi dalje osnažili. Tu je najveći opet doprinos dala Republika Hrvatska u tih zadnjih 20 godina, naravno institucije Bosne i Hercegovine, međunarodne zajednice i nastavit ćemo dalje. Ali nećemo dozvoliti da neko na tome gradi neke politike unutar hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Znači interes naše politike i Hrvatske demokratske zajednice, ali i Hrvatskog narodnog sabora je briga o svakom pojedincu unutar Republike Srpske kad je u pitanju i hrvatski narod. Imamo još pitanje? Da. Damira Gregoret, RTL Hrvatska. Pitala bih konkretno za oboje pitanje vezano uz Pelješki most. Već smo do sada mogli čuti izuzetno žestoke poruke od strane bošnjačkih političara, a i jučer konkretno. Jeste li o tome sada razgovarali? Ja bih naravno voljela da je ovdje gospodin Izetbegović, da i od njega čujemo kakav je stav, ima li promjena u stavu. Ima li konkretnog dogovora na kraju krajeva? Jeste li mu rekli što je jučer stiglo iz Europske komisije oko toga da nema nikakvih otvorenih pitanja kad govorimo o realizaciji projekta Pelješki most? Da, svakako izvijestila sam da je predsjednik Europske komisije gospodin Juncker poslao pismo predsjedniku hrvatske vlade gospodinu Plenkoviću da nema nikakvih zapreka za izgradnju Pelješkoga mosta. Međutim, ono što želim istaknuti ovdje je da isto tako držim da je pitanje Pelješkoga mosta se nepotrebno razvilo u jedno od bilateralnih otvorenih pitanja. Pitanje izgradnje Pelješkog mosta apsolutno nije upereno protiv Bosne i Hercegovine, niti u kojem pogledu. Sami gabariti mosta pregovarani su još od 2000 i neke godine, čini mi se da postoji jedan zapisnik iz 2006. godine, kako bi se omogućila nesmetana plovidba i neškodljiv prolaz u skladu sa svim međunarodnim konvencijama i međunarodnim pravom za bilo koga ko uplovljava i isplovljava iz Neuma. Dakle, pitanje Pelješkog mosta je pitanje povezivanja hrvatskog teritorija, pitanje povezivanja teritorija Europske unije. Za nas je to i razvojno pitanje poluotoka Pelješca i okolnih hrvatskih otoka, a u konačnici rasterećenja prometa kroz Neum i omogućavanje da Neum bude jedan prekrasan turistički grad, a ne tranzitni centar gdje vidite ogromne kolone vozila koje se pogotovo ljeti skupljaju, gdje ljudi moraju na onom žestokom suncu satima čekati da bi prešli iz jednog dijela Hrvatske u drugu. I u tom smislu ja želim ponoviti, evo, ne samo poruku članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, nego svim građanima Bosne i Hercegovine. Pelješki most je jednostavno unutarnje razvojno pitanje Republike Hrvatske, nikakve neprijateljske namjere, nikakve namjere zaustavljanja razvoja Neuma ili uplovljavanja u Neum tu ne postoje i nadam se da ćemo to do kraja raščistiti i da ćemo to staviti ad acta kao otvoreno pitanje. Neću komentirati što bi neko drugi kazao, ali samo vaše pitanje dovoljno govori gdje je problem oko njegovog postavljanja. Znači, nažalost, mi nemamo još strategiju vanjske politike u Bosni i Hercegovini. Moguće da će danas biti donešena na predsjedništvu i vanjske politike. Tako da ste vi pitanje postavili tako što kažu Bošnjaci. Ovo nije pitanje Bošnjaka, Hrvata ili Srba. Pitanje je Bosne i Hercegovine s jedne strane, Republike Hrvatske s druge strane. I tako ćemo se prema njemu buduće odnositi. Tako i korespondencije koji su izašli iz Bosne i Hercegovine, vidjeli ste. Kada je jedan član predsjedništva komentirao pitanje, komentirao ga i drugi i treći član predsjedništva. Znači, nemamo usuglašenog stajališta oko toga. Jesam za to da do kraja zaštitimo interese Bosne i Hercegovine, to ćemo raditi. Neum jest strateški interes Bosne i Hercegovine, ali ne podcijenimo i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. U Neumskom zaleđu, samom Neumu, dominantno živi hrvatski narod.
Mi želimo da ostane turistički biser kakav je danas, da ga naprijedimo i upravo zbog toga sam više puta izjavio da je Pelješki most interes i strateški interes Bosne i Hercegovine, koji nam samo može na neki način nadopuniti sve naše ideje u smislu kako otvoriti taj dio i za sve građane iz Europe koji bi mnogo lakše dolazili u to područje. Naravno, ima tu i drugih strategija u Bosni i Hercegovini, neću po suzamuku da neko mora nadopuniti ono što ja govorim. Oko toga ćemo se držati standarda, sve konvencije Ujedinjenih naroda se apsolutno poštuju, bez obzira je li to u pitanju škodljiva prolaznost ili neki drugi element kada je u pitanju zaštita prava Bosne i Hercegovine. Nastavit ćemo oko toga i nadam se da će vrlo brzo stati potreba da ovo postane pitanje za izborni proces u Bosni i Hercegovini. Imamo još jedno pitanje. Izvolite, kolega. Dobar dan, Vlado Marić, N1 televizija Bosna i Hercegovina. Gospođo Kitarović, pitanje za vas. S obzirom da ste u Bosni i Hercegovini kada ste izabrani za predsjednicu Hrvatske dočekani otvorenih ruku, međutim pojedine vaše izjave ovdje su u vremenu koje je sada iza vas shvaćene u neku ruku zlonamjerne prema Bosni. Morat ćeš, ne čujemo ti uopće, izađi malo naprijed. Poštovanje, Vlado Marić, N1 televizija BiH. Gospođo Kitarović, kada ste izabrani za predsjednicu Hrvatske, ovdje su vas u Bosni i Hercegovini dočekali otvorenih ruku, međutim neke određene vaše izjave su dočekane, ajmo to tako reći, na nož ovdje u Bosni i Hercegovini. Sad je malo drugačije ozračje u kojem ste došli u ovu posjetu. Mene zanima konkretni sigurnosni izazov, s obzirom da su vaše izjave po pitanju povrata u Bosnu i Hercegovinu, spominjalo se brojke od 100.000 ljudi, izazvale dosta Hrvatskoj. Hvala. Dakle, još jednom da ponovim, nažalost, često su se meni prepisivali izjave koje nisam dala, nego su bili dijelovi nekakvih neautoriziranih članaka i slično. Dakle, sigurnost, današnja međunarodna sigurnost, ekstremizam, međunarodni terorizam je pitanje za sve naše države u kojoj se nijedna od naših država ne može s njima suočavati u izolaciji, nego moramo surađivati, razmjenjivati podatke i raditi na tome da se prije svega spriječe bilo kakvi potencijalni napadi na naše državljane, građane, na naše resurse i slično. Mislim da su nedoumice koje su postale, odnosno ta neka buka u kanalu koja se javila, da su raščišćene tijekom razgovora između naših sigurnosnih službi i posebno kad je ravnatelj SOA-e, gospodin Markić, posjetio Bosnu i Hercegovinu i razgovarao sa svojim kolegama, dakle da je to raščišćeno. I ono što vjerujem da je pozitivan ishod svega je da su službe općenito na prostorima jugoistoka Europe počele snažnije surađivati, razmjenjivati podatke i to je jednostavno, nažalost, činjenica, dakle, moderne stvarnosti, da moramo biti uvezani, da moramo biti povezani i da moramo biti budni u smislu bilo kakvih prijetnji našim državama. Ja sam tu apsolutno za daljnji razvoj suradnje, ne samo po pitanjima terorizma, nego i po pitanju bilo kakvih prekograničnih problema, od krijumčarenja ljudi, krijumčarenja oružja, ekoloških problema, ekološkog zagađivanja, požara i slično. Mislim da možemo bolje surađivati i vjerujem da idemo u tom pravcu. Hvala. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem, ekscelencija.